kolovoz je vrijeme talijanskog feragosta. Neki u Hrvatsku ne dođu samo zbog mora, nego i odlaska stomatologu. Kada smo došli ovdje, napravili su nam zahvat za 1400 eura, koji bi u Italiji stajao 10.000. Znači, uspjeli smo uštedjeti 8.600 eura. Povoljno je bilo i Aleksu iz Londona. Došao sam očistiti kamenac i u poređenju s Londonom, tamo bi to stajalo otprilike 150 funti, a ovdje od 30 do 40. No Lini je došla sa suprugom iz Novog Zelanda. Trebala je novi most. Ovdje je to bilo 3 dolaska i gotovo. Tehnologija je na vrlo visokom nivou, brza i efikasna. Iskreno, bila sam malo iznenađena i u strahu da dođemo ovdje. Usluge u Hrvatskoj u pravilu su jeftinije nego u drugim državama Europske unije, pa je i osiguravateljima u interesu da uštede, što je čest slučaj za njemačke klijente. Napravimo nekakvu ponudu i predračun, oni to odobre jer vide da im je jeftinije platiti tu uslugu vani nego u svojoj matičnoj državi i onda znači, ljudi plate nama jer smo mi privatna klinika, mi im izdamo račun i onda njima ta njihova krank kasa taj sav novac vrati. Da bi posao mogao biti financijski isplativ sa stranim pacijentima, Leo Pivac shvatio je prije 20 godina. Počelo je sa Skandinavcima koji odlaske stomatologu plaćaju po 7-8 puta više u domovini. Sada u njegovu kliniku dolaze ljudi iz cijelog svijeta. Treba pogoditi tri uvjeta, to su vam cijena, brzina i kvaliteta. I to smo napravili smo ta tri uvjeta zajednički, ljudima se sviđa, ljudima paše, dođu, još skupa spoje s odmorom. U hrvatskom zdravstvenom turizmu dentalni je najjači. Slijede oftalmologija, fizikalna terapija i estetska kirurgija. Najveći razvoj i prihode imaju stomatološke poliklinike na području Kvarnera i grada Zagreba. Za dentalni turizam najvažnija su tržišta Italija, Njemačka i Austrija, a cilj je proširiti se na Skandinaviju i Veliku Britaniju. Zbog dobre i povoljne usluge, dentalni turizam postaje sve važniji jer klijente pretvara u goste koji će se vraćati. Osim toga, neke klinike svojim pacijentima nude prijevoz i smještaj, pa na taj način imaju više vremena otkriti sve što nudi hrvatska obala. Marin Veršić, Al Jazeera, Makarska.